Jako mi se sviđa evo što smo ovdje u ovo blagdansko vrijeme tu u Preobraženskoj i u sklopu Storijeve akcije Poklon s pričom. Mislim da je to sjajna ideja jer nas podsjeća na to da je zajedništvo, humanost, ljubav puno vrijednija i ima puno veći značaj nego bilo koja materijalna stvar, predmet, bilo koji poklon. I ono što je lijepo jest da nas podsjeća da biti darivan nije u materijalnoj vrijednosti, u tome koliko koji dar košta, nego da taj dar zaista bude od srca, da nam nešto znači. I meni osobno najljepši darovi u životu koji sam primila su bili od ljudi koje jako volim. I to zaista male sitnice, ali su imale nekakvu svoju poruku i neki svoj značaj. Ono što sam ja donijela vama danas je torbica moje bake. Torbica koju sam ja kao djeca te od uvijek gledala, imala pravo tu i tamo dirnuti, malo po bakinoj kući i nositi. I sanjala sam da ću ja jednog dana imati takvu torbicu. I eto, kad sam odrasla, baka mi ju je poklonila. A zapravo ona je za mene simbolizirala ono nešto što je moja baka bila i nosila. A to je onaj duh prošlih vremena. Žene koje su bile jako ženstvene, koje si nisu dozvoljavale izaći iz kuće nesređene, koji su držale do sebe, bile odgojene kao dame, ljubazne. I to je ono nešto što meni ta torbica znači i što mi je zapravo simbolizirala. I nekako ja sam odlučila, budem li jednog dana nosila tu bakinu torbicu, moram to zaslužiti i želim postati dama na koju će moja baka biti ponosna.